Peti Gastro fest je ovoga puta okupio je porodice, ljubitelje dobre hrane i pića iz opštine Bečej i okolnih mesta koji su imali prilike da degustiraju brojne specijalitete, domaća piva, rakije, vina i sokove. Manifestacija je silom prilika održana u drugom ambijentu, na gradskoj pijaci u Bečeju, ali to nije uticalo na kvalitet ponude i samog programa. Ako uzmemo u obzir da smo imali jedan dan da smislimo i prebacimo se na ovu lokaciju, mislim da smo apsolvirali zadatak. Što se tiče odaziva ljudi, ja mogu da budem maksimum zadovoljan. Ne kažem da je puna pijaca, ali konstantno dolaze ljudi, vrvi, cela manifestacija, ljudi degustiraju, kupuju, jedu, piju, tako da sam s ove strane jako zadovoljan i jako smo sresni što nas Bečejci i ostali posetioci su nas ispoštovali da nas posete i tako nam dali jedan znak da naš rad vredi i da treba da nastavimo. A što se tiče lokacija, pa ja se nadam da će nam biti ovo prvi i posljednji put na ovoj lokaciji. Svakako Goranski park je skroz drugi ambijent, ali nažalost zbog kiše nismo mogli tamo da održimo. Osim muzičkih programa, radionica za decu, posetioci su mogli da obiđu prodajne štandove više od 50 izlagača iz Vojvodine. Ponuda je bila veoma bogata i specifična, a Gastrofest je retka prilika gde se mogu degustirati, a potom i kupiti razni domaći proizvodi kojih nema u prodavnicama i u velikim marketima. Imamo šira, to je sok od grožđa, ono što je izpresovan, nema unutra konzervans, nema unutra vinovra, nema ništa, to je prirodni sokić i imamo rena, ono što mi pravimo, mi proizvodimo rena i prerađujemo i tako to, momentalno sa to imamo i malo šljiva. Proizvodi su uglavnom bez belog brašna i bez šećera, mada može se, znači šareno može se naći svega, imate zaslađivači su med, agavin sirup, purme, speltino brašno koristimo uglavnom, imate bezglutenske proizvode, evo, naprimjer, čija pudinge, imate, šta mi je ova, granola, sirove kuglice, torte isto bez šećera, tako. Ima tu svega i svačega, imam košnarske radove, pčelinje proizvode, imamo prirodne sirćeta što proizvodimo sami, imamo malo tikvice, malo ukrasa, malo sapuna i tako, svega pomalo prirodno. Proizvodimo stvari od voća i povrća, znači prerada voća i povrća, imamo puno u asortimanu, pravimo na primjer kiseli beli luk, imamo razne džemove, ajvare, domaću vegetu, sirupove, likere, znači puno toga pravimo. U kazanima su se kuvala različita jela, od srnećeg preko ovčijeg do svinjskog gulaša, zatim škembići, a u ponudi su bile i različite paste i nasuva, kao i jela od ribe i sa roštilja. Do ranih popodnevnih sati katlanke su ispražnjene, što je kuvarima najveća pohvala i najveće priznanje. Srnetinu svaki dan ne može čovjek da jede. Znači prvo, mislim da evo je pri kraju možda 2 porcije ima, onda ide škembe, vidite sami da općetina ide, još imamo nekoliko porcije. Inače, održano je i takmičenje u kuvanju riblje čorbe Borba čorba. Prvo mesto je zauzela ekipa Banatski kuvari, drugo mesto je osvojio Čaba Šoljmoši iz Mihajlova, dok je treće mesto zauzeo Dušan Lukin iz Kikinde. Kada je reč o nadmetanju mladih kuvara iz srednjih stručnih škola, prvo mesto zauzela je ekipa iz Novog Kneževca, drugo iz Sombora, a treće iz Ekonomsko-Trgovinske škole Bečej.